Dobar dan, dragi gledatelji. 17. revija mažoret timova u organizaciji Varaždinskih mažoretkinja održat će se ove subote s početkom u 17 sati na Kapucinskom trgu u Varaždinu. Povod je to za razgovor s našim gošćama koje su nam stigle u studio. To su dopredsjednica Varaždinskih mažoretkinja Tamara Herjavec-Habek, zatim predvodnica Varaždinskih mažoretkinja Ivana Cmrečki i djevojčice ovdje koje su s nama, koje će nam nešto i pokazati ono, od onoga što znaju, a to su Tija, Mija i Nika. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. Dobar dan. Revija mažoret timova u Varaždinu postala je tradicija u vrijeme održavanja Špancir festa. Znamo ove godine zbog COVID-19 Špancir festa nema, ali mažoretkinje stižu u Varaždin. Tako je. Mi se iznimno veselimo što ćemo mi uspjeti održati našu 17. tradicionalnu već reviju mažoret timova. Tako da stižu nam mažoret timovi iz naše lijepe Hrvatske, ne onako možda velikom broju kao što bi to inače bilo da nam nije ova trenutna epidemiološka situacija, ali veselimo se timovima koji nam dolaze. To su tim iz Pisarovine, Klinča Sela, pa onda tu naši evo Međimurci, dolaze nam i prijatelji iz Goričana, iz Kotoribe i Ludbreg će nam doći. Tako da sve u svemu dovoljno će nas biti. Koliko je ova situacija s koronavirusom zakomplicirala organizaciju? Pa kao i svim sportskim udrugama, plesnim klubovima, svima, tako i nama, malo zakomplicirala situaciju, obzirom i na broj sudionika koji može sudjelovati, isto tako i na sve mjere kojih se moramo pridržavati, ne samo tokom revije, nego i općenito na treninzima, na natjecanjima, kojih je zapravo i većina, nažalost, otkazana. Tako da eto, ali uspjeli smo unatoč svemu organizirati reviju, iznimno se veselimo i pozivamo naravno sve naše sugrađane i sugrađanke da nas dođu pogledati i podržati. Kako je zamišljen program, Ivana? Pa evo, program je zamišljen da se prvo kreće defile iz prostorija vatrogasnog doma, ulicama grada i nakon jedno pola sata mimohoda dolazimo na Kapucinski trg i onda kreće program. Imate i glazbenu pratnju? Da, imamo glazbenu pratnju, znači limeni orkestar, hrvatski željezničar. Varaždinske mažoretkinje nisu samo mažoretkinje, one su i varaždinske anđelice. Što to zapravo znači? Tako je, to je jedna posebna skupina varaždinskih mažoretkinja koja oblači posebne uniforme, onda, odnosno anđelske uniforme i krila, i onda nastupamo u Muzeju anđela ili nekom drugom prigodom gdje se traži anđeli. To je onda posebna glazba i poseban program. Sada imate ove uniforme u kojima inače nastupate. S nama su, rekla sam, i tri mlade mažoretkinje onog najmlađeg uzrasta. Koji sve uzrasti postoje? Znači, postoje dječji sastav, kadetski, juniorski i seniorski. I koliko vas ima ukupno? Oko 50-ak. Nika, dođi malo do mene. I reci mi, zašto si se ti odlučila postati mažoretkinja? Pa ja sam se odlučila postati mažoretkinja jer sam s mamom i s tatom smo bili jedno jutro u gradu i vidjela sam kako cure nastupaju i odmah na prvu mi se to svidjelo i odlučila sam se upisati i roditelji su me upisali. Što ti se najviše sviđa od onoga što radiš u društvu? Pa najviše mi se sviđa raditi nove koreografije i neke nove elemente. Gdje si nastupala? Možeš se možda prisjetiti posljednjeg nastupa, malo ga opisati? Pa posljednji nastup je bio na Kapucinskom trgu. I bilo je dobro, pretpostavljam. Da. Vjerujem da će i ovaj puta biti odlično na Kapucinskom trgu. Ovih dana prisjećate se i svoga osnivača, gospodina Zorkovića. Da, jučer smo obilježili 9. godišnjicu njegove smrti. Službeno, dakle, smo posjetili njegov grob, prigodno stavili vijenac kao i svake godine. Gospodin Zorković nije zapravo samo osnivač varaždinskih mažoretkinja, već i osnivač Hrvatskog mažoret saveza. Tako da on je uistinu jedna posebna ličnost u mažoret svijetu i uistinu treba ga se sjećati i biti mu zapravo zahvalan, jer bez njega eto ne bi niti nas bilo, a već 26. godinu brojimo. Vjerujem da je u tih 26 godina bilo puno odličnih nastupa, puno putovanja pa i nagrada. Što biste izdvojili? Pa posljednje bih eto možda izdvojili upravo natjecanje sad koje nam je bilo 8.3. u Kotoribi, gdje je bilo prvi i viši korak, gdje su naše djevojčice osvajale uistinu mnogo medalja, što zlatnih, što srebrnih, što brončanih. Možemo se pohvaliti da niti jedna djevojčica nije stigla kući bez medalje.
Tako da je to je uistinu bio početak opet jednog novog razdoblja koji, nažalost, je to prestalo zbog COVID-19, ali nadamo se da će ubrzo to sve ponovo se pokrenuti, da ćemo opet u Varaždin stizati sa mnogo novih medalja. Tko i kako može postati mažoretkinja, Ivana? Evo, mažoretkinja može postati svaka djevojčica i djevojka od 4 do 24 godine, tako da nam se pridruži na treninzima, da dođe i da nas upozna. Koliko često trenirate? Pa evo, sad prije nastupa malo nešto češće, a obično imamo 2 puta tjedno treninge po sad vremena. Tko smišlja koreografije? Koreografije smišlja naša voditeljica Anita i uz našu pomoć. Hvala vam lijepa, želim vam puno uspjeha i vidimo se u subotu na Kapucinskom trgu. Može još jedan poziv svima da dođu i da vam se pridruže djevojkama koje žele postati mažoretkinje. Tako, ja bih eto pozvala sve djevojčice da nas prvo dođu pogledati u subotu na Kapucinski trg, a onda da nam se priključe, pridruže, da dođu vidjeti naše treninge svaki ponedjeljak, srijedu ili petak. Od 18 sati sad ćemo biti kako dođe jesen u vrtiću u Graberiju. Neka dođu, neka pogledaju, neka se druže s nama, neka se vesele, igraju, pa možda zapravo i shvate da je i mažoret nešto za njih, nešto drugačije, nešto posebno. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Hvala i vama, dragi gledatelji. Lijep pozdrav.